Što se tiče, dakle, proračuna za 2023. godinu u iznosu 133.233.994 konvertibilne marke, vi znate da kod prihodovne strane kondiciju sine qua non dobivanja od pozitivnog mišljenja Federalnog ministarstva financija je usklađivanje tri bitna poreska prihoda s njihovim projekcijama, dakle i projekcijama Direkcije za ekonomsko planiranje, a to su tri naša najizdašnija i najvažnija poreza, po redu veličina, prihod od neizravnih poreza koji pripadaju županijama, prihodi dakle porez na dobit i isto tako prihodi od poreza na dohodak, porez na dohodak oni kumulativno projiciraju, a on se prema zakonu pripadnosti javnih prihoda unutar naše županije dijeli u omjeru 50% županije i 50% jedinicama lokalne samouprave. Pa, uvažavajući njihove projekcije u kreiranju te prihodovne strane proračuna, dakle, projicirani porez na dobit poduzeća u iznosu 33.584.910 maraka, porez na dohodak, uz ono što sam malo čas kazao, gdje se, dakle, kumulativno projicira, a onda se po našem zakonu pripadnosti prihoda, dakle, dijeli 50-50, projiciran iznos od 9.150.000 i najizdašniji, najvažniji porez, dakle, od svih razina vlasti, su prihod od neizravnih poreza koji pripadaju županijama, kako mi to nazivamo kolokvijalno PDV, 68.388.975 kuna. Ovdje imamo situaciju gdje dakle, mi projiciramo što se tiče neporeskih prihoda, više manje temeljem ekstrapolacije trenda, dakle iz prethodnog razdoblja, predviđen je grant sa razine federacije, dakle u iznosu od 8.300.000 konvertibilnih maraka, kada je ovaj proračun, dakle, odaslan iz vlade u skupštinsku proceduru, mi još nismo znali tada kako izgleda federalni proračun. Naravno da smo sa dosta zanimanja pratili da isti federalni proračun najbolji u zastupničkom domu parlamenta federacije BiH, gdje on imao svu silu amandmana, a jedan koji je nama posebno zanimljiv, kasnije su svrnuti na isti, a onda smo isto tako pratili sudbinu tog proračuna, dakle, i u Domu naroda parlamenta federacije BiH, da li će ostati tih 200 miliona koji su predviđeni za županije, dakle, hvala Bogu da je ostao, a isto tako jedan amandman na kojem smo, evo i mi je malo radili, da li podrške je također prošao na taj proračun, o tog se osvrnuti kasnije. To bi bila prihodovna strana, sad ćemo proći glavne akcente, dakle, rashodovne strane proračuna i koje su to stavke doživjeli, dakle, određene izmjene. Tekući prijenosi za sveučilište u Mostaru, studentski centar u Mostaru, Zavod za odgoj i obrazovanje uvećava se za 300.000 konvertibilnih maraka, tekući prijenosi za ostale zajedničke institucije se uvećavaju za 303.700 maraka. Kad kažemo što su ostale zajedničke institucije, među ostalim jedan bitan dio odnosi se smo mi osnivači radio televizije Herceg Bosne, pa spram osnivačkog udjela, dakle imamo i određene obveze sufinanciranje te iste radio televizije, jedan dio odavde ide, znači, i za Park prirode Glinje, isto tako za ostale zajedničke institucije, dakle, koga god zanima, lako mi je pojasniti kako je izvješće o utrošku ove pozicije. Tekući prenosi za programe kulture uvećani su za iznos od 100.000 maraka, za šport za 200.000 maraka, tekući prenos za SKB Mostar iznosi 1.500.000 konvertibilnih maraka, što znači da je znatno uvećan, je bio 150.000 u izvornom proračunu prošle godine, pa u drugim izmjenama je dopunom uvećan za 500.000, dakle sada je uvećan na 1.500.000 konvertibilnih maraka. Tekući prenosi braniteljima, dakle imamo dvije vrste tekućih prenosa braniteljima, dakle jedan se odnosi na novčanu ekstencijalnu naknadu koja je uvećana dakle za 100.000 i tekući prenosi braniteljima, ovdje će se kasnije dati resorni ministar pa vam može pojasniti za 300.000, ukupno tekući prenosi braniteljima uvećani za 400.000 konvertibilnih maraka. Tekući prenosi za socijalnu zaštitu podižu se za 130.000 maraka jer se kod korisnika stalne socijalne skrbi taj iznos koji mjesečno primaju podiže na 180 konvertibilnih maraka. Mislim da je trenutačno oko 450 korisnika, a ovdje je nazočni ministar koji da naravno može pojasniti i tu cifru. Tekući prenosi za rodiljne naknade podižu se za iznos od 106.000 konvertibilnih maraka te iznose 1.960.000 konvertibilnih maraka. A ovdje se odnosi dakle, na izjednačavanje, ono što se naziva oprema za novorođeno dijete kod nezaposlenih i zaposlenih na 500 maraka, prije bilo 305. Tekući prenosi za potporu obiteljima s troje i više djece je ukupan iznos 10.300.000 maraka. Lani kada smo prije nekih mjesec dana pričali o proračunu za 2022. ove stavke uopće nije bilo.
ona se prvi put pojavljuje na prvih izmjena i dopuna proračuna, jer na taj način čini kondiciju s jednim planom da bi išao zakon koji je ova skupština izglasala i da bi od primjene zakona, dakle, korelirajući s onim mjesecima za isplatu, ta stavka formirana. Još jednom ponavljam, nova stavka u proračunu, jer svi su nešto sastavljači proračuna i po ulicama i po kafićima, 10 miliona i 300 plani nije bilo u ovom proračunu i svi zajedno možemo biti ponosni što je donijet taj zakon i što je ovo u proračunu. Nova stavka u proračunu na poziciji Ministarstva zdravstva, što sam s kolegom razgovarao, su tekući prijenosi za zdravstveno osiguranje, već malo prije pominjam i korisnika stalne socijalne skrbi, ali isto tako po prvi put i zdravstveno osiguranje svih vjerskih službenika sa prostora naše županije. Tekući prijenosi za štićenike, ovo je možda najmanje eksponirana stavka o kojoj niko skoro nikada ne priča, uvećani su na 1.500.000 konvertibilnih maraka, to su naše sugrađanke i sugrađani koji su takvog socijalnog statusa, za čiji smještaj adekvatnim ustanovama plaća županija. 1.500.000 konvertibilnih maraka, bez ikakvih imovinskih cenzusa, bez ikakvih uvjetovanja, kad od znači, područnog centra socijalnog rada dođe zahtjev za osobu XY na Ministarstvo zdravstva, rada i socijalne skrbi, to se znači odobrava i ide na teret županije smještaj tih osoba. Što se tiče izvršenja sudskih presuda i rješenja o izvršenju, znači ovdje su 1.500.800 konvertibilnih maraka, mi smo, ako se dobro sjećate, vjerujem da se sjećate, kod drugih izmjena i dopuna proračuna, iznimno digli ovu stavku, uknjižili, dakle, dosta sudskih presuda koje su spremne za isplatu, a mislim da kad se uzme ukupan iznos sudskih izvršenja i sudskih presuda i procentualno koliko je plaćeno zadnjih godina, da nijedna županija nije blizu županije Zapadna Hercegovačka. S druge strane, proračun županije Zapadna Hercegovačka je dokument kojeg svatko može vidjeti i naći. A ima naći proračun od susjedne županije, pa da malo raspravljamo o njim. Ja moram zamoliti kolegu ministra financija susjedne županije od koga već da mi pošalje proračun. Naš proračun je javan, transparentan, treba biti takav, o njemu treba razgovarati, a kada pričamo o financijskoj strani, što se tiče sindikalne priče, da ne bi bilo da je ovdje se evadira tema, samo sam čekao kontekst proračuna, pa u tom kontekstu proračuna ćemo još mjerodavnije pričati, a to je tema. Prvi put 7% ponuđeno, maksimum, gospodin Jurić je primijetio, gdje ćete ovdje naći 7%, ponuđeno 7%, zašto drugi put 10%? Nije to pijaca, niti je moj stil pijačan. Znači, ja u prvoj verziji kažem onaj maksimum koji može proračun podijeti, čak malo i preko drugog. U međuvremenu, to je onaj amandman o kojem sam govorio, na kojem smo radili, ovdje ima zaslanika, dakle, u Federalnom domu naroda, bila je pozicija na 6151 ekonomski kod kapitalni transferi drugim nivoima vlasti fondova federalnog nuda. Bila je pozicija 5 miliona konvertibilnih maraka, a mi smo već prije ovdje resorni ministar koji može to reći uputili dopis resornom ministarstvu i vlada ove županije prema federalnom ministarstvu unutarnjih poslova, prema federalnoj vladi, da nam potpomognu u gradnju obučnog edukacijskog centra za specijalnu policiju MUP-a županije Zapadna Hercegovačka. Ovaj predviđen iznos od 5 miliona je otprilike bio alociran na način da idu dva za naš projekt, tri za bosansko-podrinski projekt u njihovoj županiji, i onda ide odavde kreiranje amandmana, lobiranje, ta se stavka uvećava za 4 miliona na 9 miliona i u toj stavci, znači gdje će više doći za naš obučno-edukacijski centar, taj dio sredstava s ove pozicije prelijevamo i zaokružujemo na tih maksimalnih 10%, da vam taj dio bude jasno. Ja ću samo još jednom ponoviti, znači što se tiče isključivo financijske dimenzije u zadnjih 5 godina. Prvo povećanje plaće je bilo 5,5% 2017. Drugo povećanje 2019. 5%, treće povećanje 5%, 1.10.2021. 1.1.2022. 10%, s ovih sad 10%, ako to kalkuliramo, to je sumarno povećanje od 41%. Ja pričam o financijskoj strani, ni o čem drugom. Isto tako, ova županija nikada u financijskom smislu nije bila stabilnija i zdravija. Znači, ova županija nema jedan jedini fening obveza prema poreznom upravi. Kad je zadnji put bila bez duga prema poreznom, možda treći dan nakon što je osnovana.
Znači, niti jedini fenomen duga, a ime poreznih obveza, isto tako ova županija u 8. godinu se nije zadužila za jedan jedini fenomen, niti na domaćem tržištu kod komercijalnih banaka, niti kod međunarodnih institucija. Ovo je proračun javan, transparentan, jasan, i priča trećeg jeta, i gradnje običnog gradskog centra, i sve ostalo što sam pobrojao, širok spektar, dakle, ovih tekućih transfera, braniteljske populacije, ovdje je uvećano za poljoprivredu na 2.200.000, podignuto i za razinu gospodarstva, u našim determinantama, okvirima naših fiskalnih kapaciteta, radimo maksimum, i o tome, znači, javno i transparentno pričamo, naš proračun svako može komentirati, samo mi recite gdje uzeti da neko damo. To je suština proračuna, uvijek isti. Hvala vam na dispoziciji. Zahvaljujem ministru Kraljeviću.